I za kraj jutarnjeg programa jedna lijepa priča. Mjesna zajednica Župa već 6. godinu za redom obezbjeđuje sredstva za polumaturante kako ne bi plaćali ekskurziju. Tim povodom moji gosti Dragoljub Radulović, predsjednik mjesne zajednice Župa, Todor Kostić, predsjednik Savjeta roditelja i Saša Krulanović, učenik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Gospodine Raduloviću, evo rekoh u najavi 6. godina za redom, to znači da je ova ideja zaista opravdana, a evo vidimo i održiva. Pa, jedna lijepa aktivnost mjesne zajednice Župa Nikšićka, aktivnost usmjerena na mlade u mjesnoj zajednici Župa i mene predstavlja zadovoljstvo što smo počeli sa tom aktivnošću 2016. godine. Tada je možda i postojalo neka sumnja da ćemo uspjeti obezbeđivati sredstva u kontinuitetu da djeca sva djeca polumaturanti idu besplatno na to završno druženje u osnovnoj školi. Međutim, kako iz godine u godinu ta neka aktivnost zaista dobila na jednoj lijepoj važnosti, bila je baš promotivna što se tiče našeg mjesta i mogu da vam kažem da evo 6. godina možda i najlakše smo obezbijedili sredstva za ekskurziju. Nijesu to mala sredstva, ove godine je to trebalo oko 6.300 eura, ali ove godine možda se uključilo i najviše privrednih društava da pomognu ovo aktivnost i moja je prevashodno zahvalnost prema tim privrednim društvima koja u kontinuitetu, ne samo ovu aktivnost, nego sve aktivnosti koje mi kao mjesna zajednica sprovodimo, aktivno pomažu, jer sama je činjenica da mi kao mjesna zajednica nemamo, što se tiče ni opštine Nikšić, ni države Crne Gore, nemamo ni jednog centa finansiranja, tako da sve ovo što radimo ono što se kaže volonterski na ruk, ali ipak uspijevamo da sve ove neke lijepe aktivnosti koje mjesna zajednica sprovodi svih ovih godina na kvalitetan način iznesemo, prije svega na zadovoljstvo ove djece i najmlađe populacije u mjesnoj zajednici Župa. I zaista ste sjajan primjer. Gospodine Kostiću, kako vi ovo komentarišete i kako ocjenjujete stanje u mjesnoj zajednici, školi? Pa, moram prije svega da kažem ujedno što je i predsjednik Dragoljub malo prije rekao, da je ovo veliki poduhvat od strane mjesne zajednice. Župe je veliko mjesto, čine 12 sela. U svakom selu je poneko dijete uključeno sad da ide na ekskurziju. Tu ima i tri područne odeljenja sa matičnom školom. Znači, svi su roditelji srećni uz ovu generaciju koji spremaju djecu da odu na ekskurziju. Ne samo to, imamo osjećaj lijep i od djece koji u 8. razred, oni vide da će i oni sljedeće godine na ovakav način da imaju neki lijep trenutak da im ostane to u sjećanju. Sad, nema prekidanja ove prakse. Nema dok sam ja tu, kad bit ćemo dalje. Saša, da li si ti zadovoljan uslovima u školi? Kako se tebi čini? Mi smo prezadovoljni uslovima u školi i želimo se zahvalimo predsjedniku koji je ne samo obezbijedio besplatnu ekskurziju, nego i nove računare, kompjutersku opremu i paketiće koji su bili za novu godinu i sve što nam je omogući. A koliko ti znači to što nećeš plaćati ekskurziju tebi i tvojim drugarima? Znači mnogo, jer to je zaista nešto lijepo gdje ćemo se svi zadnji put družiti, gdje će nam ostati jedna lijepa uspomena, neće niko izostajati. Svi ćemo biti zajedno. To je sasvim sigurno da ćete biti na okupu. A gdje idete na ekskurziju? Idemo na Zlatibor i u Sarajevo, Trebinje. Kad krećete? Sjutra u 8. A, sjutra već imali uzbuđenja? Previše. Imate li podatak koliko je polumaturanata otišlo na ekskurziju od kad spremljaju? Pa, od kad je pokrenuta ova aktivnost, 242 polumaturanta je poslato besplatno na ekskurziji i sama ta činjenica govori koliki trud je i elan je potreban da bi se to, samo ta aktivnost mjesne zajednice sprovela, imajući u vidu činjenicu da mi kroz sve ove godine
stipendiramo i najbolje studente, obezbjeđujemo novčane nagrade za novorođenčad u mjesnoj zajednici, prvaci dobiju poklone u vidu školskog pribora, svake godine obezbjeđujemo svoje djeci i preškolskoj i djeci iz osnovne škole novogodišnje paketiće i hiljadu nekih drugih aktivnosti koje smo mi osmislili i za koje nijesmo opterećivali kako opštinu ni državu, nego to je čisto neki naš volonterski rad i sve ove aktivnosti. Željeli smo da sve ove aktivnosti budu prepoznati, zaista su prepoznati i šire i mimo mjesne zajednice Župa, ali isto tako nam je bila želja da i ostale zajednice pokrenemo. Za sad, mene se čini, ne uspijamo, ja bih volio da i u drugim mjesnim zajednicama, ne samo u Nikšića, u Nikšiću je i 32, da krenu nekim ovakvim potezima, jer siguran sam da bi to dalo impulsa u radu i samo i opštini Nikšić da realizuje projekte koji su potrebni za zajednicu, koji su svakodnevna potreba svakog mještanina tih zajednica. A sjećate li se reakcija, recimo, prve godine kad... Naravno da se sjećam i sve ovo što radim, nekako radim iz duše i unesen sam u sve ove poslove koje radim što se tiče mjesne zajednice Župa i ta prva ekskurzija 2016. godine ostala mi u sjećanju zato što niko nije ni vjerovao, niko nije mogao da vjeruje da će sva djeca dovodu. Ja sam bio u savjetu roditelja neke 2014. 2015. godine i tam je slika bila da 2-3 godine nije u mjesnoj zajednici organizovana ekskurzija zato što više od polovine djece nije moglo da ode na ekskurziju. Odnosno roditelji nisu mogli da ih pošalju. I onda sam, to me je dalo impuls da pokrenemo ovu aktivnost, kao što vidimo, uspješno pokrenuta, uspješno se realizuje. Nadam se dok sam tu na čelu mjesne zajednice da će se nastaviti. Volio bih i da drugi ljudi koji dođu da vode mjesnu zajednicu, da zadrže ovu dobru praksu. Zaista treba dobar rad, jedan volonterski, iscrpan, ali ja sam zadovoljan i presrećan kad vidim tu djecu, te osmijehe djece, jer sve ovo što radimo zaista trebamo da usmjerimo na najmlađu populaciju. Vidimo šta se dešava u društvu, posebno u nekom zadnjem periodu. Svima nama su puna usta nekog vršnjačkog nasilja, problema u školama, ali mi stariji malo radimo na svemu tome. S ovom djecom zaista treba raditi, s ovom djecom treba pričati, sve potiče od porodice, sve naslanja se na školu i to je neki rad gdje treba usmjeriti se. I ovo su aktivnosti koje mi kao mjesna zajednica šaljemo poruku sa ovim aktivnostima da naznačaju ove djece, a onda smo uvjereni da će ta djeca uvidjeti da neko ko misli o njima da se i oni trebaju obhoditi na jedan valjan način prema svemu tome i da će u nekom budućem svom djelovanju prelazeći teže svoje životne prepreke okretati se i vraćati se svome mjestu i pomagati svome mjestu na način kao skroman način na koji to mi činimo u prethodnom periodu. Gospodine Kostiću, evo, pomenuli smo brojne aktivnosti koje se sprovode u vašoj mjesnoj zajednici od ovih, jeli, za djecu, za učenike, najvažnije obezbeđivanje udžbenika, stipendija i tako dalje. Koliko to roditeljima znači? Pa, u zadnje vrijeme roditelji su osjetili jednu sigurnost kad je u pitanju izdvajanje sredstava za djecu, kad je u pitanju prijem učenika u osnovnoj školi, onda ima tokom škole izdvajanje određenih sredstava što oni nisu u prilici da imaju dovoljno novca. Zadnje dvije godine, znači, djeca su dobila ne samo udžbenike, tu postoji onda i u školi su od strane mjesne zajednice dobili neke povoljnosti kad su u pitanju kompjuteri, elektronske table koje smo dobili prije dvije godine dana. Znači, to je sve olakšavajuće za roditelje, što bi stvorilo normalne uslove da bi bolje djeca učilo. Saša, šta planiraš da upišeš? Pa, razmišljam se još, ali vjerovatno ću se obraćati u školu. A gdje sebe vidiš, recimo, za nekih, ajde da kažemo, 10 godina?
sad trenutno ne znam, ali mislim da ću biti uspješan u čemu, šta god budem radio, da ću biti uspješan u tom. A sa pozicije uspješnog mladog čovjeka, hoćeš li pomagati svojoj mjesnoj zajednici? Hoću. Odlično. Eto, želim ti lijep provod na ekskurziji, svakako i tebi i tvojim drugarima. Hoćemo li neku poruku za kraj možda poslati? Pa, sama ova aktivnost je dobra poruka, a ja bih samo još dodao da svi mi, počni od mjesne zajednice, kako opštine, tako i države, moramo da pomognemo tu djecu na koje ostaje naše društvo, jer bez djece naša budućnost nije izgledna. Te djece treba da je više i u školama i u vrtićima, a da bi sve to bilo, moramo stvoriti povoljne uslove za sve to. Na nama, na zajednicama je da to izguramo, da damo akcenat na svemu tome, sve one neke podjele da stavimo po strani i da akcenat damo na najmlađima, jer na njih svi to ste. Hoćete vi nešto da kažete? Ja bih mogao da rečem da praktikujemo posle povratka učenika sa ekskurzije, mi uvijek organizujemo jedan kraći sastanak u školi, analiziramo kako je proteklo zadovoljstvo učenika, ujedno zato što sami roditelji brinu o djeci. Tako da ipak se pokazalo da su ove nekolike zadnje generacije odlaska na ekskurziju bile fine i sa zadovoljstvom. Mm-hmm. Saša, hoćeš li pozdraviš možda nekog svoje drugare iz škole? Neću. Dobro, onda ih ja pozdravljam. Hvala vam najljepša što ste bili moji gosti. Eto, još jednom srećno i lijep provod, a vama zaista želim da prosto nastavite sa tim aktivnostima i da mjesna zajednica napreduje još bolje i više koliko god je to moguće. Tako je, hvala vam što ste nas pozvali i što pratite aktivnosti mjesne zajednice. Uvijek ste nam dobrodošli, to znate. Tako je. Eto, uvaženi gledalci, mi ćemo tamo sa ovom pričom završiti ovo izdanje jutarnjeg programa i vama se najljepše zahvaljujem na pažnji. Naravno, želim ugodan ostatak dana i ostanite uz program Televizije Nikšić. Prijatelj jutarnjeg programa Elektroprivreda Crne Gore.